Mi imamo sad našu ekipu. Meni se čini da su oni još u Benkovcu, ali reći će mi Nives, gdje se vi sad to nalazite? Tako je, dobro ti se čini. Nismo više na sajmu, spustili smo se do centra grada. Ovdje ćemo sa gradonačelnikom gospodinom Bulićem razgovarati o aktualnostima koje Benkovac nudi, o projektima koji su trenutno u tijeku i planovima za budućnost. Dobar vam dan, već možemo reći dobro nam došli. Dobar dan i vama i vašim gledateljima. Evo, možemo reći da je danas Benkovac centar svijeta. Nema tko nije došao na sajam i onda će se spustiti najvjerovatnije kasnije do grada. Pa vjerojatno dobar dio ljudi hoće, jedan dio i neće, ali zasigurno, kako ste rekli, to jeste danas centar svijeta. U biti svakog 10. mjesecu kroz godinu je Benkovac, rekli bi, centar Hrvatske, a onda i šire okolice. Tu zaista dolaze svi ljudi, kao što ste vidjeli, ovo bi trebao i bude u pravilu jedan od najčih sajmova u 8. mjesecu, iako je gotovo svaki za sebe poseban i jak, i tu zaista dolaze svi ljudi i vide zadovoljstvo toj cijeloj priči zapravo. Benkovački sajam i gospodarsko značenje ima veliko, ali i to turističko, kao što ste već spomenuli. Pa apsolutno, on je naš brend, mi smo prepoznatljivi po tom sajmu, on ima stoljetnu tradiciju, tamo se dolazi, kupuje, trguje, ono bi mi rekli bi ima odigledu aviona, posebno na ovom 8. mjesecu dolaze i turisti su također čuli za sajam i možete zapravo čuti puno stranaca kako pričaju na stranom jeziku, zapravo dolaze, trguju, kupuju i uživaju zapravo u tradicijskim proizvodima, a i onda tradicijskoj hrani. Benkovački sajam uskoro će dobiti novo ruho, možemo reći, to će zasigurno biti mnogo bolja situacija nego što je sada, ali grad Benkovac radi na drugim projektima, jel tako? Pa možete nam nabrojiti neka koja bi baš istaknuli? Pa između ostalih, kao što rekli, i sajam trenutno radimo na dvije grupe. Dvije grupe smo raskinuli radove zbog problema sa izvođačem, ali evo, natječaj je ponovno raspisan, ubrzo ćemo, ja se nadam, odabrati nove izvođače koji će nastaviti posao na dvije grupe koje se ne rade. A imamo isto niz drugih projekata u području grada Benkovca, kao što je Dom kulture, ne znam jeste prošli, vidjeli, imamo domove u 4 naselja, imamo uređenje Karin plaže, imamo drugu fazu nerazvrstanih cesta, imamo drugu fazu stare gradske jezgre. Izgradili smo muzej, izgradili smo vodovodne mreže, izgradili smo zaista puno toga, evo, radimo i gradimo, evo, optimizam se u ovom gradu zaista vidi. Optimizam to onda znači da ima i mladih, da ima dječice? Pa ima i mladih, primjećujemo i tu pozitivne trendove, vidimo se rađa više djece, potičemo to, dignuli smo naknadu za novorođenu djecu, ostvarujemo i druge zapravo sadržaje, produženi boravak, sufinanciramo školski pribor, trudimo se zaista biti u funkciji mladih, jer ako nema mladih onda nema smisla ni ovaj grad, ni mi svi skupa ovdje. Evo, kako onda za kraj da nam kažete, kako vi vidite Benkovac u narednih 10 godina? Pa vidimo razvoj Benkovca u svakom smislu, vidimo dolazak i mlađih i ljudi, oni koji su otišli, vidimo rađanje više djece i radimo na tome zapravo da kroz stambenu politiku osiguramo mladim obiteljima da mogu gdje graditi, zapravo da mogu raditi svoje obiteljske kuće i samim tim ostajati na rodnom mjestu, rodnom ognjištu, bih rekli, tu živjeti, razvijeti se, jer nema razloga da odlazi iz ovog prostora, ovo je obećani prostor. Tu se zaista može živjeti na razne načine, vidimo razvoj turizma na velika vrata koja kuca na ovaj prostor, vidimo i potencijale velike u zelenoj energiji, tako da zaista poduzeli smo sve zapravo da ljudi ovdje ostaju, da mladi ostaju i da ovaj grad živi. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala lijepa vama. I nadamo se da će vam se ostvariti ove želje. Pa ja sam gotovo siguran, rekao bih da će se ostvariti, jer to se vidi na svakom koraku. Naravno da taj kotač nije lako zakotačiti, ali on je krenuo i on ide i to vidite na licima ljudi da su vedri, da su zadovoljni, da su veseli. Evo, nedavno smo proslavili Oluju, rekao bih, na jedan veličanstven dostojanstven način kako taj događaj zaslužio. Hvala još jednom. Hvala i vama. Čuli ste, vratite se u Benkovac, dođite u Benkovac, potencijala ima, miran, skladan život i što nam više treba. Hvala ti, Nives, vidi se i na tebi da ti je baš lijepo u Benkovcu. Mi sa Dijadora televizije vrlo rado odlazimo u Benkovac i u taj kraj, a mi ćemo malo sad opet se slikom vratiti na Benkovački sajam koji je također jutro svrvio ljudima. Thank you.
Miris janjetine, ćevapa, odojaka, graha u 7-8 ujutro nije ništa strano na Benkovačkom sajmu. I vjerujte mi, kad od jutra šetate i razgledavate, jer nema što, nema se tamo vidjeti, već oko 10-10:15 cirka, nije problem pojesti malo pečenja, pa onda malo graha, pa onda za desert ćevape, pa malo kotlovine. Dobro, ok, trebala sam ja ići na ovaj sajam, nema veze, 2.10. u mjesecu ćemo se malo bolje dogovoriti. U svakom slučaju, to je spektakl. To stvarno čovjek mora jednom u životu najmanje obići. Benkovački sajam cijele godine ili onako u nekoj prilici kad najmanje čovjek očekuje, dođeš kod nekog doma ili tako i onda kao, ajme, super ti je ovo, dakle, pa to sam ono kupila u Benkovcu 10. Ali to su stvari koje ono nikad čovjek ne bi očekivao na nekom sajmu. Znači, tamo zaista nema čega nema. Ovaj sajam u 8. mjesecu u kolovozu i onaj u prosincu su, koliko ja znam, najposjećeniji. Bude jako puno ljudi ovdje iz dijaspore, opet ću ja, iz drugih zemalja koji ovdje ne žive, a znaju koja je to ovaj čar tog sajma, i sami turisti su već dobro upućeni, tako da automobili se parkiraju posvuda i ne možeš prići od ljudi. Evo, ja sam recimo u 12. mjesecu kupila jedan stalak za bor i lampice i mogu vam reći da je to jako kvalitetno i da su te lampice isto jako dugo trajale, tako da nema. To je ono kvaliteta Benkovački sajam.